Možemo sigurno reći jest definitivno tu ne treba biti nekakav ekonomist, dakle to su fiskalna rasterećenja u smislu da se građanima dakle smanji ta finalna cijena s obzirom da su trošarine i PDV dakle važne komponente u toj cijeni, dakle da se smanji PDV. Naš prijedlog je također i da se ukinu trošarine iz razloga što ne vidimo razloga zbog čega se sada ne bi ukinule trošarine kada je puno teža kriza nego što je bila, sjetimo se, 2011. godine. Na gorivo. Tako je. Kada je već trošarine vlada HDZ-a skidala, dakle i smanjivala i to pozamašno, dakle još 2011. godine, ne vidimo razlike zbog čega sada to ne bi napravili kada je puno teža situacija nego onda kada je bila ona poznata energetska kriza u Europi. Dakle, također i transferi, naši prijedlog je malo drugačiji, ali nećemo izlaziti sa samim detaljima, prema ljudima gdje smo napravili određene kategorizacije i gdje bi po... Tako je, socijalni transferi i iz kojih izvora bi zapravo to i financirali. Dakle, to su nekakve kratkoročna ublaženja oko kojih se zapravo svi slažemo i to smo vidjeli da nekako i curi u javnost, da su to neke mjere koje moraju se napraviti, kogod da je zapravo u vlasti u ovom trenutku bi išao u tom smjeru. No postoje i određene druge mjere, dakle koje ćemo još dodatno raspravljati, pogotovo s obzirom da su i dugoročnije i predstavljaju određenu strategiju za Republiku Hrvatsku.